21. je županijsko takmičenje orača u Brodsko-posavskoj županiji, jedna tradicija. Mi smo zahvalni udrugi orača i savjetodavnoj službi što nam je uputila zahtjev da ove godine po prvi puta općina Klakar bude domaćin. Dolaze mlade snage, naučili su starijih kako treba obrađivati zemlju, drže do tradicije i na tome smo im zahvalni i neka ustraju i dalje.